Riječ je o suvremenoj zdravstveno-lječilišnoj ustanovi u kojoj se prema najvišim europskim standardima pruža medicinska skrb psihičkim bolesnicima. U našoj bolnici imamo dvije djelatnosti koje su ugovorene. To je djelatnost za kronične duševne bolesti sa 103 ležaja i djelatnost za subakutno produženo liječenje s pojačanom skrbi, službeno ili kraće rečeno palijativnom skrbi sa 40 ležaja. To sam čitao prošli mjesec, ovo je izvanredna bolnica i u njoj se dobro osjećam. Ovo je maksimalno humani princip. Što bi još ovdje dodali? Pa to je teško šta dodati od dva menija, jedan vegetranski, vidjeli ste ovo okruženje, dobrotu naših liječnika, naših medicinskih sestara. Ja mislim da to dovoljno samo za sebe govori. Ja sam sretan što sam ovdje. To su bolesnici teški, u terminalnoj fazi, većina ima dijagnozu i treba dobru njegu i skrb. Kad se popune svi bolnički kapaciteti, u njoj će raditi 100-tinjak osoba, što je itekako važno za zapošljavanje u tom siromašnom kraju Slavonije. Nakon svog dugogodišnjeg iskustva i rada u Zagrebu, došao sam ovdje, uvjeti su odlični, maltene smještaj za pacijente i sve iznad hotelskog smještaja. Ja vam mogu samo reći jedno, ako ste obišli ostale psihijatrije u Hrvatskoj, da je ovo iznad toga. U bolnici Svetog Rafaela naglašavaju da je ona otvorena za bolesnike iz cijele Hrvatske, te da nije riječ o privatnoj klinici u kojoj pacijenti plaćaju. Liječenje u njoj financira se preko Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Nama mogu svi izabrani doktori sa uputnicom slati bolesnike u završnim fazama teških bolesti, u terminalnim fazama malignoma, teške kronične bolesnike sa dekubitusima i vidjeli ste imamo i takve već na odjelu, i kronične duševne bolesnike. Prior Dario Vermi istaknuo je zadovoljstvo što se njegov red milosrdne braće nakon mnogo godina sa svojim humanim poslanjem vratio u Hrvatsku. Kaže da je današnji čovjek u prvom redu bolestan iznutra, na duhovnom planu, i njihova pomoć osobita je upravo po toj duhovnoj dimenziji u odnosu prema bolesnicima. Naša karizma reda je i jedini cilj reda je da u bolnicama, u našim bolnicama stavimo u centar svih aktivnosti i svih djelatnosti bolnički, u centru mora biti pacijent. U obnovu bolnice Sveti Rafael i izgradnju popratnih sadržaja, bolnički red milosrdne braće, čija je karizma pomaganje bolesnima i hendikepiranima, uložio je 100 milijuna kuna.